Kako da se motivišem da promijenim ono što me muči na poslu? To je tema današnjeg videa. Prije ili kasnije, svaka zaposlena žena tokom svoje karijere, tokom posla, dođe zapravo u situaciju u kojoj se pojavljuju neki problemi, izazovi i to je jednostavno, da kažemo, sastavni dio karijere zato što je posao jedan dinamičan proces, nije nešto što miruje, nije nešto što jednom dobiješ i završiš za sva vremena. Znači u toj dinamici, u tom pokretu, kretanju, problemi su nešto što nas prati. I naravno, zavisi u kojoj smo životnoj situaciji. Da li smo tek na početku karijere, da li smo osnovali porodicu, da li smo u nekim zrelim godinama i tako dalje. Tako da možda i ti imaš problem da si trenutno mlada mama i imaš svoje unutrašnje sukobe gdje se pitaš kako da budem i dobra mama i kako da budem uspješna i ostvarena u svojoj karijeri. Ili si radiš na poslu koji voliš, ali se osjećaš preplavljeno sa tim zadacima, sa rokovima i voljela bi da to riješiš, ali nekako ne nalaziš, ti vjeruješ da nemaš motivaciju. A možda si na nekom poslu gdje su zadaci onako malo previše rutinski, gdje se ne osjećaš dovoljno da se razvijaš, da rasteš, da koristiš svoja stručna znanja i voljela bi da to također promijeniš. I tu, za tu promjenu potrebna ti je motivacija. I naravno, u pravu si kad kažeš ne osjećam se nekako motivisano, ne znam šta je to, znam sve, pričam o tome, ali nikako da krenem, da pravim neke korake i da to nešto mijenjam. I postoji jedan fantastičan model za motivaciju koji ja koristim u svom radu sa ženama. I baš smo neki dan pričala s jednom klijentkinjom koja je već na četvrtoj konzultaciji, kad smo pričali kako se ona uopšte motivisala da krene i kako je sada sretna što je napravila takve odluke. Jer za promjenu koju želiš da napraviš na poslu, da nešto poboljšaš, unaprijediš, da, potrebna je motivacija, potrebno je samopouzdanje, potrebno je da vjeruješ u sebe. I to nije uvijek najlakše, ali ono što je važno jeste da je to moguće za tebe i za svaku ambicioznu zaposlenu ženu koja to želi. I zato ovaj model promjene koji ja koristim, a on se zapravo zasniva na 4 nivoa promjene kroz koji prolazi svaka osoba kada svjesno bira neku pozitivnu promjenu u svom životu. I prvi nivo je motivacija, drugi je spremnost i donošenje odluka, akcije i ostvarenje i četvrto je utemeljenje i onako potpuna integracija te promjene koju se ostvarila. Danas se držimo samo na motivaciji jer je ona zapravo temelj. Jer kao što ste vidjeli, ako nema motivacije, neće biti ni odluka, ni akcija, ni ponašanja, a naravno ni nekih, Bog zna, rezultata u tvom profesionalnom životu. I kako možeš da istražiš svoju motivaciju po ovom modelu i da zapravo to iskoristiš za ovaj problem koji želiš da riješiš trenutno na svom poslu? Sjeti se sada nekog svog ranijeg uspjeha, odnosno neke pozitivne promjene koju si ostvarila u svom životu, a na koju si ponosna i dan danas i sad kad ja ovo kažem, onako sjetiš se nečega i srce ti zaigra i sva si ponosna. Možda je to neki raniji posao koji si imala i na kojem si baš bila zadovoljna. Ili je to neki super uspjeh u školi koji si postigla. Matura, diplomiranje, nešto pozitivna promjena koju si napravila i koja traje i dan danas i na koju si zaista ponosna. I sada kad se sjetiš te pozitivne promjene, pozivam te da razmisliš o nekoliko sljedećih stvari. A to je, kada si razmišljala o toj promjeni, šta si ti tada zaista željela? Zašto ti je to bilo važno da postigneš? I koliko dugo si razmišljala o toj promjeni i tražila tu motivaciju u sebi? Da li je to trajalo jedan dan, jedan mjesec, jedna godina prije nego što si zapravo osjetila tu potpunu motivaciju i rekla ok, sad idem da to uradim? Znači koliko je vremena to trajalo? A onda razmisli također šta si željela sa tom promjenom da izbjegneš, od čega da se udaljiš, od čega da se odmakneš. Jer nešto je ono što nas gura u tu promjenu.
I razmisli sada kako se osjećaš dok se sjećaš te pozitivne, predivne promjene koju si napravila za sebe. I ovo malo istraživanje zapravo ti koristi da istražiš u sebi strategiju kako si se tada motivisala i da onako osjetiš koliko si tada bila motivisana, možda da sam sebi onako daš ocjenu od 1 do 10. I da onda pomisliš na taj problem koji imaš na poslu, koji želiš da riješiš, pomisliš na njega i pomisliš, aha, koliko sam sad zaista motivisana da to zaista promijenim, poboljšam, unaprijedim, šta god je potrebno da uradiš, da se to već jednom riješi. Ocijeni ponovo koliko se osjećaš motivisano od 1 do 10. I ako nisi dovoljno motivisana, onda je potpuno u redu da potražiš podršku i da se aktivnije pozabaviš sa tim. Jer svako ostajanje u toj neodlučnosti, analiziranju, premišljanju, čekanju je nešto što unazađuje i tebe, i tvoju karijeru, i tvoja stručna znanja, i tvoje samopouzdanje, i tvoju vjeru u sebe, i jednostavno tvoju životnu radost i energiju koju imaš i za sebe, i za svoju porodicu, i za sve drage ljude koji tebe okružuju. Zato te pozivam da se zaista pozabaviš time, jer gledanje besplatnih videa i čitanje knjiga neće riješiti tvoje probleme na poslu. Ono što je potrebno jeste da na tome poradiš, a individualni rad je jedan fantastičan, elegantan i efikasan način da to postigneš kvalitetno i brzo i lako. Zakaži svoju uvodnu konsultaciju u linku ispod ovog videa i ja ti se od srca radujem.